jer nisam dostojna da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi ozdravit će duša moja. Djelom Hristovo neka nas čuva za ovaj vječni život. Amen. Sad slijedi jedan uvijek govor. Kako pozoru Boga, neka ide ljudi. Jedno iza druga, bez predostavljanja. Dakle, Petra, sić, Petra Beljan iz Sasvea, Dajana Berović iz Klavara, Montrova, iza njih. Laura Nikolić iz Ledeva. Petar Dovčić od ili iz Pribulja. Lea Radaš iz Pribulja. Štefani Glavaš odavde, Lokana, od ili iz Tivernova. Patricija Jelčić. Larisa Lejić. Ema Mušević. Stanić. Nećemo još drugo, nego ćemo im lijepo učesti, jedno po jedno. Ćemo pojiti. Malo se vijaš po distribuciju, da to bude što lijepo, vidio sam šašana, odvojeno. Danas ćete primiti iznimno Isusa u ovoj hostiji na jezik, jer će fotografija svjedočiti čitavog života da ste ga primili na svoj jezik. Ali već od nedelje mi smo naučili, lijeva ruka se pokaže, desna ruka stoji ispod i onda ćete tako se učešćivati. Dakle, Petra, tijelo Kristovo, tijelo Kristovo. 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 Sad će roditelji svi vjernici koji to žele, a neka naš pjevač počne mjesto testa. Pripatit će sad vjernici, za ovih